más linda la llegada. ¡Voces! ¡Voces! Le prosaba y grata parte y crasila y nas protimi dobrozda capa muje sudbina i nas protimi dobrozda capa muje sudbina. Opatrče, je v tomto ryti priliku, ještě tam putuje u Barcevito iz Slobodogudeca. Petorica Vraždineca se sada u 16. tercu Živića, još su dvojica tu na rubu. Šafarić i Pavličić. Jertec ide se na kombinaciju sa Lučićem. Lučić, kako je to bomba bila, kakav je to pogodak. 23. minuta, 1-0. Nevjerojatna naivnost je da je super iskusne momčadi kakva je Rijeka. Svi znaju da Lučić ima bombu, projektil u svojim nogama i ovo je bila zbilja prekrasna kombinacija. Nadmudrio je Zlatko Dalić, odnosno njegova momčad Rijeku i došao do toliko priželjkivanog pogotka u još uvijek relativno ranoj fazi utakmice. Jertec pa Lučić iz punog trka silovito kroz šumu, nogu i tijela igrača. Žirić je vjerojatno pokriven, nije mogao bolje reagirati i Bartek vodi 1-0. Sada ćemo to tek vidjeti iz ovog njegovog kuta kako je bilo brzo to i kako je lopta neugodno padala. Jedan od najboljih vratara u ligi jednostavno nije mogao ništa u ovoj situaciji. Izboriti za poziciju, pa onda su se malo zbunili tu riječki napadači. Benko 2-0! 2-0 u padu iz vrlo teške situacije. Leon Benko! 54. minuta! Vidjet ćemo to još jedan put. Padali su tamo riječki branici, jedan preko drugoga. Benko je sve to pratio, malo se izmaknuo kada je pustio da se sami posvađaju za tu loptu i onda dočekao svoju priliku. Ludica je na varaždinskim tribinama, opet je zapaljeno 15-ak baklju tamo. Mislim da ćemo sada vidjeti tu situaciju. Pogledajmo, Dalić je tu pao preko Redulića. Benko iz prvo teške situacije, poluvolejem zahvatio loptu i iznenadio Žilića u tom njegovom bližem putu. Ljuti se sada ovdje Dalić koji traži od Šuprake da pokaže žuti karton, pokazao ga je Liniću, ali čini mi se da će žuti karton dobiti. Najdraži moj Vartek Sjedene, za sve na svijetu ja dao te nebe. Zanim! Sjedini za sve na svijetu ja dao te nebi za njih.
se, jebati se, jebati se, šampion, ale ale, ale ale. Tu Šupraka, dobra njegova odluka, Novinić, Novinić i Žilić 4-1, 4-1, Enes Novinić ostao je sam protiv napadača varaždinske momčadi. Žilić u jednom trenutku se činilo da će lopta završiti u njegovim nogama i rukama, ali uporan je bio Novinić i 4-1. 89. ili čak 90. minuta, pogledajmo uporni Enes Novinić. U padu je uspio to zahvatiti, nisu bile obje ruke Žilića na toj lopti, nije je držao i Novinić je sjajno reagirao, baš kao i Bejko kod onog svog pogotka i Vartex je došao do velike pobjede. Još je dvije minute sudačke nadoknade. Žilić, Žilić, Novinić, 5-1! 5-1, Enes Novinić! 90. minuta! Kakva drama! Pogledajmo to iz ovoga kuta, Žilić je dodirnuo loptu, ali se ona odbila kao naručena na glavu Enesa Novinića i 5-1 ima Vartex u ovim trenucima. Još jedan pogodak im treba. Rijeka je postigla pogodak ovdje. Ovdje vrijedi dvostruko. Jedan pogodak još treba Varaždincima za čudo koje su samo rijetki, ali doista rijetki sanjali. Kraj utakmice. Može se reći Pirova pobjeda Varaždinaca, ali to je puno više od Pirove pobjede. To je jedno silno veliko zadovoljstvo za Zlatka Dalića i ovu njegovu mladu momčad. Puno srca je igrala večeras ovdje, zaslužila je veliki pljesak. Rijeka ima zadovoljstvo da uzima kup, Varaždinci imaju zadovoljstvo da su doveli Rijeku na rub katastrofe, na rub knockdowna, ali Rijeka je ipak na kraju tu svoju veliku prednost s prve utakmice naplatila i ovdje zahvaljujući Davoru Vugrincu odnosi još jedan put Rabuzinovo sunce. Ali koliko god je veliki pljesak zaslužila Rijeka za sve ono što je pokazala ovoga proljeća, za sjajne igre, za veliku predstavu u prvoj utakmici. Sjajno izdanje Varteksa, 5-1 pobjeda protiv Rijeke nakon gubitka prve utakmice 4-0. Samo su rijetki vjerovali u čudo i čudo je bilo gotovo na pomalu ovdje, iako je Rijeka imala svojih prilika, ali Rijeka nije igrala u onoj forci, u onom ritmu kako smo navikli gledati ove sezone od nje, ali evo i to je bilo dovoljno da ipak održi tih 4-0. Medalje dakle za Varaždince kao znak sjećanja na njihovo šesto finale, ali evo ni šesti puta nisu imali sreće da otiđu do kraja. Rijeka se pokazala kao velika Rijeka, teško ju je bilo preplivati nakon gubitka od 4-0 na Kantridi. I plan each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my. Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I had my fill, my
my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Yes, it was mine.